Luna, ide li Luna na 1 dolar, hoćemo li svi postati milijunaši preko noći? Naravno da nećemo. Međutim, što se to događa sa Lunom u zadnja 24 sata? Što bi se moglo događati? Koje su to vijesti koje su se jučer sramežljivo pojavile i kako su one utjecale danas na kretanja, na cijenu? Što nosi budućnost? Na čemu trebamo naučiti iz prošlosti? I ima li smisla uopće pratiti ovaj projekt? Više o tome u nastavku. Ako pratite kriptovalute i kriptotema još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, dajte jedan jedini like, podrške dolje ispod, puno ćete mi pomoći, a mi nastavljamo dalje. Ja imam nekad običaj kad sam na Binance-u napraviti sljedeće korake, čisto ću vam sad pokazati da znate o čemu se radi. Odem ovdje na Binance na početnu stranicu i onda uvijek scrollam skroz dolje do dna i kad sam došao do dna, odem ovdje na ovu ovdje rubriku, znači Announcements kliknem ovdje da vidimo što ima novoga, što to Binance najavljuje, volim tu uvijek njuškati i onda ovdje ima ova rubrika, znači nove kriptovalute listing. I ja jučer kliknem ovdje i otvori meni ovu ovdje vijest i ja vidim da Binance, znači ovo vijest od jučer, da će Binance danas vratiti nakon toliko vremena Lunu i USDT par, znači da će omogućiti ljudima da tradaju. Pogledam tu vijest i vidim je zaista stvarno to kreće od danas. Nije prošlo nekih pola sata, sat vremena od ove vijesti. Mnogi youtuberi, mnogi novinari, mnogi koji prate uh, kripto svijet, kripto teme, kripto valute. Odmah su ovo prenijeli i nastala je neka euforija. Luna se vraća, luna nikad jača, luna ide do 1 dolar. Što se sve treba dogoditi da luna bude opet vrijedna 1 dolar i tako dalje. Ja gledam. Pa gdje su se ovi ljudi pogubili? Evo, samo, samo ću, sad ću vam pokazati, samo da vidite kakvo je moje stanje, ako Luna ode ikad na 1 dolar, evo, ovo vam je moje stanje koje je ostalo, koje je ostalo od, čekaj da pomaknem, je se vidi, 113.500 komada Lune na stanju trenutno vrijedi 56 dolara. By the way, u Lunu sam investirao 13.000 dolara tada. Kakva dobra odluka, a? Uglavnom kupio sam ovih nekih 12-13.000 komada, a ovih 100.000 komada kad je cijena pala na 0.000, ono baš kad je bila gotova, totalno gotova, pa ljudi koji su referali preko mog linka, koji su tad kupovali 5 dolara, 10 dolara, na tu cijenu bi ja uvijek dobio onaj neki postotak, a toga se nakuplo 100.000 komada. Uglavnom, nekih 30-40 dolara vrijednosti, ali sve skupa, eto, sad imam 113.000 komada koji vjerojatno nikad neće vrijediti ništa. Zašto? Zašto ovdje? Ovo je jako važno da shvatite kad vam neko kaže da će to ići gore, da je već bilo negdje. Znate zašto neće? Ovo je jako važno što netko treba sagledati, što netko treba treba pratiti i pogledajte ovo. Znači ovo je ovdje kad je ona bila na ovoj ovdje svojoj cijeni 116, 117, 120, 120 dolara prije, prije, kraha. Vi morate znati da je tada bilo u opticaju oko 300 milijuna luna. 300 milijuna je bilo u opticaju tada. Znate li koliko sada ima luna u opticaju? Evo odete ovdje malo gore i pogledajte. Skoro, šest, skoro 7 triliona. Skoro 7 triliona. Znači Ovdje je priča posložena tako da doslovno, ma čak ni, neću reći, u teoriji uvijek postoja, ali ovdje niti u teoriji više, po mojoj procjeni, nema šanse da Luna dođe na 1 dolar. Na, na, 20 centi nema šanse da dođe. Zašto? Zato jer nitko danas nije lud, nitko nije izgorio na mozak danas u kripto svijetu, niko koje je imalo unutra da od preko 20.000 projekata trpa novac na Lunu. Da bi ona otišla tamo, institucije trebaju trpat novac unutra, veliki igrači, ljudi koji kažu danas ću staviti 500 milijuna dolara u lunu. Zašto bi neko stavio 500 milijuna dolara u lunu? Dogodila se situacija, velike korporacije, velike institucije su na luni izgubili po 400, 500, 600 milijuna dolara. I zna se ko su, već smo vidjeli priče o njima, već smo vidjeli koliko je njih propalo zbog lune i tako dalje. I da se sad cijena vrati, da ode sad sa ove sadašnje cijene puta, nemam pojma koliko, te institucije, ti jaki igrači, oni još i dalje imaju svoje lune na stanju. I vi mislite da bi oni čekali da neće, da neće prodavat, da će oni čekati da vi, ja ili bilo ko sa uloženih 100 dolara postanemo milijunaši i da oni kažu neka, neka se svi obogate, mi nećemo prodavat, mi nećemo dampati, mi nećemo ni rušit ni ovo smeće koje je ostalo od projekta. Tako da, kad vidite luna na jedan dolar, kad će luna na jedan dolar, luna ide na jedan dolar uskoro, luna ne ide na jedan dolar, luna neće doći na jedan dolar i mislim da je to jedna obična utopija. Kakve god oni sad izbacili stvari, koliko god brna, koliko god spaljivali toga, koliko god uništavali, mislim da je povjerenje narušeno. To je jako važno. Povjerenje je narušeno. Ali pogledajte ovo, koliko su ljudi otišli... U, u onu stvar. Pogledajte ovo. Ovo ispred vam je na CoinGecku top 30 trending koina između 3. i 9. ovog mjeseca. I opet gledatmo, i opet znači ja ne mogu vjerovati, znači opet evo ga, broj 1, broj 1 znači Terra Luna Classic znači broj jedan u trendingu. Ja se mislim, je li moguće, je li i dalje moguće da ljudi i dalje misle i vjeruju da će se obogatiti na ovome projektu, a toliko puno projekata ima. I kad me Antonio pitao, on je bio 100% u pravu, Antonio, već sam ga par puta spominjao, on mi uvijek neke dobre stvari javi, pošalje i tako dalje, on mi je rekao, ovo će ići puta dva, puta tri, isprati malo lunu, jure, ja govorim, neću to pratiti s poštovanja prema ljudima, Uh, koji su izgubili velike novce i jednostavno ljudi su izgubili, ljudi koje ja poznajem, mnogi ljudi u kripto svijetu su ostali pa 10, 20, 30, 50 tisuća eura na luni i sad ovdje ja gledati neki hype hoće on sa ove cijene ići puta 2 ili puta 3 uh, da bi neke klinice zaradili 100 dolara, a veliki igrači su izgubili velike novce. Ovo sam rekao neće se s tim baviti. Međutim, čovjek je bio totalno pravu Evo, pogledajte, čovjek je bio totalno prav, ovdje negdje je on meni slao te poruke i tako dalje, znači, dva i po puta, dva i po puta, skoro, skoro trostruko je cijena išla gore od ovog trenutka, međutim, e, emocionalno e, me, me luna onako malo bila poremetila i nemam se volje baviti s njom, ako bude nekih velikih vijesti, svakako, svakako ću vam... A ću vam to pokazati, ali da ću se svaki dan baviti slunom neću. Imam 13.000 razloga da se ne bavim više s njom i da ne želim niti čuti, niti vidjeti. U svakom slučaju, ljudi, ovako. Ako se došli do ovog dijela videa, samo informacija da YouTube ne izbaci obavijesti kad izađe shorts video, tako da uvijek na kanalu potražite nova videa. Postoje dosta videa za koji ne znate da su izašla, jer niste dobili notifikaciju. Tako da, like, subscribe i vidimo se uskoro.